Nakon 15 godina mi se trebamo zapitati kako se to postaje junak. Neki kažu da se junak ne može naučiti biti junak. Neki kažu da se junak rađa, da ima taj dar od Boga koji su stari Grci još nazvali karizma. Prvi put ta naša generacija je iskoristila to vrijeme i tu priliku koju smo imali i postali smo ono što nije uspjelo nikome prije nas. Tak neki od njih, poput pukovnika Marka Babića, postali su oličenja toga junaštva. Gdje su davni snovi, kaži gdje su rokovi. Sestro, brate, dragi Vukovarci, branitelji, obitelji, majke i očevi i oni bližnji pali hrvatskih vitezova, ne možeš govoriti o Marku Babiću prigodno, to nije nekakva atrakcija pored ceste koja blješti na trenutak, to su duboki temelji, nosivi stupovi i karijetide hrvatske države u kojoj su utkani malobrojni. Hrvatsko je tada obranilo, a radilo se o obrani i prije svega o obrani, napadnute još nepriznate države, čije institucije su bombardirane, čijeg predsjednika su tada pokušali ubiti. Radi se o tome da o takvim ljudima ne možeš govoriti prigodno. Ovdje ima nekoliko meni poznatih branitelja Vukovara iz tog vremena kojeg ja znam, Josić, Čipe, i ako sam ikoga propustio, moja greška, vjerojatno vas ima još. Marko Babić je bio, prema onom što ja o njemu mogu reći, a mogu govoriti malo, ali ga nisam poznavao i nije red da puno divanim o njemu, neobično, zastrašujuće hrabar ljudi, hrabar čovjek, to je ona vrsta ljudi koja vas naprosto sasjeće u koljenu od respekta kada ih upoznate. Ima takvih, malo. Idemo graditi samostalnu, jaku državu koja će se ponositi time gdje je i šta je, ali koja će isto tako i Europu i Zapad i NATO podsjećati da je ova zemlja obranjena sama, isključivo zahvaljujući vlastitoj energiji, hrabrosti i ludosti, oružjem koje je skoro palo s neba i koje je zapljenjeno, uvjetima embarga, nepriznatosti, kada je skoro sve bilo protiv nas, ali zahvaljujući malom broju pravih ljudi, Hrvatska je spašena.